Amen. Mi tebi, Gospode, ujutro želimo ispraviti slavu i štovanje kao Bogu, kao Ocu i kao našem gospodaru. I molimo da ti duhom tvojim svetim pronikneš naša srca i da ti, Gospode, pohvališ kako bi ovo naše zajedničko i molitva bilo u duhovnoj istini. Tebi na slavu i hvalu, sve u Hristu, Sinu tvome. Te molimo i zahvaljujemo ti. Amen. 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 Možemo sjesti, braće i sestre. Želim vam ovoga prijepodneva reći, ohrabrite se u Gospodinu. Ohrabrite se, narode Božji. I želim, dakle, s vama podijeliti 91. psalam koji mi je uvijek jako dobro, da tako kažem, došao kad je trebalo ohrabrenje. Zanimljivo je, 90. psalam govori o krhkosti čovjekovoj, a 91. psalam govori da ne moramo se bojati krhkosti, jer imamo Gospodina Boga koji brine za nas, koji nas nije napustio i koji kaže da uvijek možemo uteći u zaštitu njegovu, jer on je naša utvrda. Po njegova krila se možemo sakriti, kaže 91. psalam. Kaže, ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega. Reci Jahve, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj, u koga se uzdam. Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova štit i obrana. Nećeš se bojati strašila noćnoga, ni strelice što lete danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što hara opodne. Pa nek padaju tisuću kraj tebe, deseci tisuća s desne tvoje, tek što tebi se neće primaći, dakle, tek što okom pogledaš, već ćeš vidjeti plaću grešnika. Jer Jahve je zaklon tvoj, Višnji ga odabra sebi za okrilje, neće te snaći nesreća, nevolja se neće prikućiti šatoru tvojemu. Jer anđelima svojim zapovjedi da te čuva na svim putima tvojim, na rukama će te nositi da se ne spotakneš o kamen. Nogom ćeš gaziti lava i ljuticu, zgazit ćeš lavića i zmiju. Izbavit ću ga jer me ljubi. Zakriliti ga jer poznaje ime moje. S njim ću biti u nevolji. Spasit ću ga i proslaviti. Nasiti ću ga danima mnogim, pokazati mu spasenje svoje. Je li to amen? Amen. Više nego amen. Da, hvala ti, Gospodine. Hvala, hvala. I hvala ti što si nam se objavio, što si nama malenima pokazao spasenje. I doista je to privilegija. A sada, uz ovu riječ koja je doista ohrabrujuća,
ja pozivam naš tim za slavljenje da nas sad povede u slavljenje, da raširimo se u duhu u tom slavljenju, da bi mogli primiti riječ onako kako treba, a to je da ta riječ nađe prostora u nama i da surađujemo s tom riječju. Evo jedna stvar prije nego što krenemo slaviti. Htio bih se zahvaliti svima sestrama i braći koji su se potrudili i napravili kolače, kiflice, gužvarice za jučer, za regionalni sastanak. Nas je bilo u Zadarskoj oko 85 i bilo je onako lijepo i imali smo dobro vrijeme, bili smo do 11 sati skoro, od 5 sati pa do 11. I hvala svima i na molitvama. Amen. U novu zemlju, u svojoj ruci držiš me ti.
sam vezan, ljud života dade mi Krist. Samo sa Kristom slobodan, često pušnje zovu me. Da doći svoje, ja podižem tebi, slavit ću tebe sve do vječnosti. Do susreta najveće radosti, samo sa Kristom slobodan. Lancima nisam vezan, ljud života dade mi Krist. Samo sa Kristom slobodan, samo sa Kristom slobodan. Lancima nisam vezan, ljud života dade mi Krist. Samo sa Kristom slobodan, samo sa Kristom slobodan. Hvala ti što si ti ovdje, mi očekujemo, Bože, tvoj blagoslov, da stvarno dotakneš svako srce, svaku dušu ovoga jutra, da mijenjaš srca, da mijenjaš umove. Molimo te za sve one koji trebaju tvoj dodir, iscjeljenje, koji trebaju utjehu. Bože, predajemo tebi sve naše probleme koje imamo, donosimo pred tebi, Isuse Hriste, jer ti si rekao da se predajemo tebi, da ćeš nas ti rasteretiti. Hvala ti se što ti uzimaš sve naše brige. I Gospode, stvarno te uzvisujemo i proslavljamo ovoga jutra. I želimo da ti, Bože, ispuniš naš radošću, da nas ispuniš ljubavlju, da stvarno možemo zračiti tom radošću. I da možemo ljubiti jedni druge kao što ti ljubiš nas, Isuse Hriste. Proslavi se ti kroz svoga slugu koji će govoriti. Proslavi se, Gospode, kroz ove pjesme. Neka su tebi ugodne, neka su tebi na slavu. Amen. Sve što mi ruke treba.
sve što mi uvijek treba, ti sve si mi. I znam da blizu si. Što smo to već i činili i sada želimo našu djecu blagosloviti pred odlazak na vjeronauk, jer doista oni su nam vrijedni i Božja riječ nas tako uči, da je jako dobro da
riječ svoju prime u srce kako ne bi protiv njega zgriješili. Mnogi sigurno nisu imali tu privilegiju da rastu kao djeca u domu Božjemu. Pa bih zamolio nekoga od sestara da se pomoli i blagoslovi našu djecu sad pred odlazak na vjeronauk. Da. Amen.
Nego što ćemo ući u riječ gospodnju u kojoj će nas povesti naš pastor Damir, ja bih pozvao sestru Saru da nam podnese izvješće sa jednog sastanka mladih na temu iščekujući Mesiju. Izvolite. Evo, Mate je već napravio jedan uvod u to što sam ja planirala reći. Evo, samo kratko, ako ne znate, jučer se održao susret mladih na 4 lokacije. To je bilo u Šibeniku, Puli, Zagrebu i Osijeku. Mi smo naravno bili u Osijeku i cilj je bio da se mladi nađu na različitim lokacijama, ali s istom svrhom, a to je da se međusobno druže i također su svi slušali propovijed od različitih propovjednika, ali na istu temu, a to je bila iščekivanje Mesije uoči Adventa.
I u Osijeku nas je bilo negdje oko 80 i mogu reći da smo imali jako dobro vrijeme, međusobno smo se družili, propovjedao nam je Greg Telman i to je bilo stvarno, mislim, svima na veliki blagoslov. Nakon toga smo imali tako večeru jednu kratku zakusku i onda nakon toga smo se ponovno svi našli i mladi su imali prilike da otpjevaju neke pjesme, Sokol je repao, imao je svjedočanstvo. Zato što je bilo dosta mladih osoba, novih, koji su po prvi puta došli i mislim da, hvala Bogu što smo imali priliku da im svjedočimo, tako da ako već nisu čuli o Bogu, sada mogu prvi puta čuti. I želim u ime odbora i svih koji su sudjelovali u organizaciji reći crkvi hvala što ste nam omogućili da to se održi u Zadarskoj 19 i hvala svima koji su, svim sestrama koje su pekle kolače i braće ako je neko pekao kolače i hvala svima na molitvama. Eto, to. Bogu hvala za dobro izvješće i za vašu potporu, dakako. Znate da se negdje u 5. mjesecu prolilo previše kiše, pa smo u jednom dijelu Hrvatske imali ozbiljne poplave, mnogo ljudi je stradalo, a mi smo onda i odlučili potaknuti Božjom ljubavlju nešto poduzeti konkretnije, pa smo jednu ekipu poslali područje Gunje da pomognu ljudima, a i da usput navijeste radosnu vijest Isusa Krista. Jedan od braće koje su neki od vas koji ste bili tamo upoznali, a svi ćete sad imati priliku malo bolje upoznati, jeste brat koji je danas sa nama, koji je bio jučer na omladinskoj konferenciji, brat Ivan Zrno iz Trogira. On trenutno radi u tom području još uvijek, Gunje, u stvari Đurića, i on će nam reći svoju životnu priču. On se, da tako kažemo, nedavno obratio, kad kažemo da prije godinu ili godinu i pol se obratio, onda neki od vas će reći koji imate već 50-ak, 60 godina, možda staža, on je mlad. I hvala Bogu za mlade ljude koji se obraćaju Bogu i predaju svoje živote i postaju upotrebljivi instrumenti u njegovoj ruci. I vjerujemo da još puno dobrih stvari Bog ima plan upotrijebiti brata Ivana i sve one koji će k njemu doći. Pa evo, brate Ivane, dobrodošao. On je po prvi puta sa nama danas u Osijeku i evo, drago mi je da ga mogu pozdraviti i evo pozvati da podijeli što je to Isus Krist učinio u njegovu životu. Dobrodošao. Gospod s vama, hvala pastoru na dobrim uvodnim riječima. Pa evo, ja ću vam ispričati svoju životnu priču do sadašnju. Jel? Dakle, dolazim iz Trogira, imam 36 godina i evo, ukratko ću ispričati svoj stari život, koji nije baš ugodan za čut, ali ugodno je ono što je Isus promijenio u mom životu. Dakle, ja sam bio sam odan alkoholu, raznim opijatima, živio sam bez Boga, to znamo da je to bez blagoslova. Ispočetka je to bilo zabava i istraživanje. To su bili izlasci zabavni. Bio sam zabavan za društvo i uživao sam iz početka. Nakon nekog vremena, naravno, dolazu i problemi i onda čovjek u tom neznanju misli da je to izlaz iz problema alkohol i droge. Jer jednostavno zaboravi čovjek na probleme i misli da je to odmor, da je to bijeg iz tog stvarnog života. U istinu je bijeg, ali trenutno, kratkoročno. I sutra dan se probudim sa još većim problemima, još je glava ogromna i tako. Sve to počelo gore prije 10 godina kad mi je umro otac. Tu sam se razočarao puno u životu, sve oko sebe. Krivio sam mnoge, pa čak i članove svoje obitelji za tu smrt mog oca. I tu je zabava prestala, ali ja sam i dalje bio
u tim izlasima s alkoholom, sa drogama, sa svime, ali to je već postalo žalost, nije više bila zabava. I tako tonio sam sve više i više u taj ponor i nisam znao izlas, jel? To je jedna velika zamka kad čovjeka vuče poput živog pijeska sve dublje i dublje. Policija je jednom prilikom, sad znam da je to Božja intervencija, policija mi je našla nešto droge kod mene. To je bila droga kokain. Bilo je nešto više nego za moje potrebe, jer sam nosio još za dva prijatelja. Naravno, ja sam izjavio da je to sve moje, nisam htio nikoga uvlačiti u te probleme s policijom, jer niko ne voli policiju kad je čovjek bez Boga, jel? Oni su mene osudili za prodaju. To izjavljujem pred Bogom i pred ljudima, da nije bilo za prodaju, ali svejedno bio sam u grijehu, jel? Bio sam nevin, nepravedno osuđen. Tu je bilo još veće razočarenje i onda sam odlučio pobjeći u Kanadu. To je bio još jedan moj bijeg. Moj stari život se sastojao od bijegova iz stvarnosti. I pokušao sam pobjeći u Kanadu, početi novi život, međutim problemi su stigli i tamo, još veći. U međuvremenu dobio sam poziv, moj mlađi brat kojeg sam praktički odgojio, mlađi je od mene nekih 12 godina, 13 godina, i doživio je jednu prometnu nesreću jer sam mu ja ostavio auto svoje i jedna curica od 18 godina poginula. I to je bio početak novih problema u Kanadi, gdje sam proveo nekih 3 godine, možda nešto manje. A opet sam našao ekipu, opet sam počeo tonit s alkoholom i drogama raznim i još više, još gore. Onda sam pokušao sam se malo stabilizirati, živio sam s jednom curom, mislio sam da će to biti opet novi život. Međutim, ta veza nije baš dobro prošla i ja sam odlučio prekinuti tu vezu, a rezultat je bio da mi je bivša cura popila šaku tableta i tila se ubiti. I to me je shrvalo do temelja. Onda sam bio tako u očaju, nisam niti vapio za Bogom, nisam znao šta je Bog. Potičem iz katoličke obitelji, ali razočaran sam u crkvu od malih nogu. Međutim, Bog je milostiv i Bog mi se objavio, tada nisam znao da je to Bog. Objavio mi se sa rečenicom, idi kući u Hrvatsku, odradi zatvor i počni čitati Bibliju. I ja sam taj glas vrlo ozbiljno shvatio. Ja sam odlučio ići kući i jedva sam čekao ići kući, u zatvor. I tako je bilo. Došao sam u zatvor, počeo sam čitati Bibliju, vidio sam da su to mudre riječi, da je to živa riječ, da radi u meni, da proizvodi nešto u meni. I naravno da je tu bilo borbe. Najveća mi je borba bila, jer znao sam ako predam život Kristu, da neću više moći pit pivo. Tako je bilo u mojoj glavi. I onda je borba bila pivo ili Krist, pivo ili Krist. Velika pomoć je bila, naravno s Božje strane, Bog je poslao Nikolu Škrinjarića i Zorana Jelića, koji vode jednu grupa Stijena, koja pomaže ovisnicima uz pomoć Biblije, jel, sa Biblijom pomažu ljudima da se izliječe. Jel? I oni su puno pomogli u tome, govoreći o Bibliji, o Božjoj riječi, pomoglo je nama da mi ozbiljno pristupimo riječi. I naravno, uz tu borbu, pogotovo Nikola, on je non stop
navaljivao, ajde, ko želi predati život Kristu, meni je to sve bilo nekako čudno. I ja naravno, pristao sam jedan dan predati život Kristu i oni su se molili za mene. I tu noć, pa ne znam, negdje oko ponoća, probudila me neka slatka bol u prsima. Nešto se događalo, još uvijek nisam bio svjestan šta. Dobio sam jedan časopis, Put života, svi znate koji je to časopis. I taj časopis sam držao u ladici, sakriven, da ga niko ne vidi, 6 mjeseci. I nakon tih 6 mjeseci čitanja Biblije u zatvoru, ja sam izvadio taj Put života i ležeći na krevetu, ja sam počeo čitati Put života i prva priča me takla duboko u srce i došao sam do jedne rečenice gdje piše: ali Isus Krist je umro zbog tebe. I to zbog tebe mi se povećalo, ono, velikim slovima je iskočilo od ostalih slova. I sad ja onako trljam oči, gledam, sve normalno izgleda, vratim se opet, pročitam: ali Isus Krist je umro zbog tebe, opet mi se poveća, i kao da prstom pokazuje u mene. I tad sam shvatio da je uistinu Isus Krist umro zbog mojih grijeha i sva ta gorčina, tjeskoba, mržnja, sva ta sramota koja se gomilala godinama na mojim leđima je nestala. Postao sam lagan i na krevetu kao da letim, tako, kao da sam bio drogiran opet, ali znam da ništa ne uzimam više. U zatvoru sam. Padalo mi je na pamet da mi neko nije stavio u čašu od zatvorenika, jer neki piju neke terapije. Pa sam pomislio da sam lud. Pa nakon svih tih sumnji, opet mi dolazi glas u glavu: uzmi Bibliju. I bila mi je kraj glave. Ja uzmem Bibliju i otvorim Novi Zavjet i čitam. I sa iznenađenjem jednostavno vidim da je to istina, da je ta knjiga živa, istinita knjiga. I od tada sam počeo čitati Bibliju 8 sati na dan u prosjeku. Nisam se mogao odvojiti od nje. Doručak Biblija, ručak Biblija, opet nazad na krevet. Ljudi su me promatrali čudno, govorili su da blještim, ja bih samo slegnuo ramenima, jel? Grlio bih ljude, ne znam šta mi je. I do sljedećeg tjedna na sastanku Stijena, oni su rekli da sam ja nanovo rođen. Ja govorim: super, to je to, dobro. I od tada pokušavam im reći da postoji bolji život, da postoji ta radost koja je jača od droge barem 10.000 puta i koja je uvijek tu, dostupna. Ne treba zvati nikog na telefon, donesi mi koliko košta, nego je besplatna i uvijek je tu. Amen. Nakon zatvora, još uvijek sam, znači, pokušavam se čuti sa braćom i sestrama, jer u zatvoru, u tom trenutku, u tom vremenu, Bog je stvorio crkvu u zatvoru Glina. Da smo se mi nedjeljom zatvorenici bez ikakvog nadzora imali crkvu u zatvoru. I nalazili smo se svakom nedjeljom. I to je bilo zajedništvo fenomenalno. Bog je govorio našim srcima na tim sastancima, jednostavno pripremao me za izlazak. U jednom trenutku jedna referentica je izjavila da je moguće da možda izađem do Božića 2013. A ja sam onda iznenađen izjavio ispred svih da ja nisam spreman izaći vani, da bi ja želio još ostati u zatvoru. Oni su se čudili. I kasnije saznajem od brata Nikole Škrinjarića da je ta rečenica jednog momka promijenila mu život, jer je od tada počeo proučavati Bibliju i nanovo se rodio. Zbog te rečenice. Bog me upotrijebio za jedan život. Hvala mu za to. Jer zna da sam normalan momak, da
da ne bi to izjavio bez veze. I u molitvi kad sam to predao Bogu i kad sam tražio da mi da izađem spreman iz zatvora, Bog mi je dao još 2 mjeseca u zatvoru i izašao sam tek 28.2. I to mi je bilo na blagoslov tih 2 mjeseca. Čak sam preuzeo službu za tu crkvu za ta 2 mjeseca i bilo mi je stvarno na izgradnju. Uglavnom, nakon izlaska iz zatvora, mi bivši zatvorenici, da tako se izjavim, povezani smo posebno jer smo skupa rasli u zatvoru. I tako u tim dogovorima došli smo do ideje i zaključka da bi bilo dobro ići pomagati tim ljudima koji su stradali od poplave. I evo, taj tim od 4 zatvorenika bivša, na čelu s Nikolom Škrinjarićem i jedna žena Katica Sović, ona je blizu Siska, jedno selo, njoj je Bog progovorio da ide s nama, da nam kuva, da se brine za kuću, da čisti i bila nam je na velik blagoslov. Svi smo na jedan način bili blagoslov jedni drugima i nastavili smo taj rast s Bogom, to proučavanje Biblije, imali smo proučavanje od 7 do 9 svaki dan, molitve. Za vrijeme tih molitava mi bi se molili, Bože, daj nam posla, dovedi nam nekoga i u tom trenutku neko kuca na vrata, ili nam možete pomoći? Pa naravno da može. Ili zvoni mobitel, mislim, Bog je čuda činio. Jedna djevojčica preko puta kuće je plakala 3,5 godine, znači od rođenja. Ona je vrištala od plaća po 5-6 sati dnevno. I mi smo se molili za nju i Bog ju je iscijelio, ona je prestala plakati. I to su okolni ljudi čuli i onda došla odmah jedna žena da se molimo za njeno koljeno, da ima problema i operacija je otkazana za koljeno. I tako počele se stvari te događati, ljudi su tražili svakakve molitve i kako piše u Bibliji, puče glas o njima po cijelom mjestu, jel? Svi su saznali za nas, a mi smo se trudili najviše ljude utješiti, jer pate od depresije. Ljudi su izgubili kuće, izgubili su onu sigurnost materijalnu, jer ne znaju za drugo. I stvarno pate od depresije. I čak i samoubojstva se događaju. Nedavno je bilo opet jedno samoubojstvo. I borimo se protiv poglavarstava, protiv sile tame, jel? Ne borimo se protiv krvi i mesa. I teško je pristupiti takvim ljudima i onda pokušavamo fizički nešto odraditi da i priđemo, da dobijemo priliku za svjedočiti. Jel? I evo, mi znamo da je svako svjedočanstvo sjeme Božje i da će roditi kad tad, da je Božja riječ živa i djelotvorna, poput dvosjeklog mača. I trudimo se sijati što više možemo sa ljubavlju, ali oprezno, jer znaju često zatvoriti vrata i svašta izgovarati. Jel? Uglavnom, trebam vaše molitve za to područje. Molitva je najjače oružje. I evo, vi ste moja obitelj sada, obitelj po Isusu Kristu, i tražim stvarno da se borimo svi skupa za te ljude koji stvarno pate. Bog mi se objavio početkom 10. mjeseca, jer naša misija je trajala preko ljeta, taj tim od 6 ljudi. I početkom 10. mjeseca Bog mi se objavi sa rečenicom: Ivane, zima će biti duga i teška. I u tom trenutku, znao sam da to dolazi iznutra, počele su mi suze radosnice ići i ja sam bio tako sretan da će me Bog upotrijebiti, da sam dio njegovog plana. Bez obzira što je zima duga i što sam ja zimu ugrozan, uopće mi to ne predstavlja problem, ništa mi ne predstavlja problem, želim samo služiti Bogu i želim biti poslušan riječi Božjoj, Božjem glasu. Jer to je vrhunac duhovnosti, vrhunac kršćanina svakog, da čuje glas Božji, da budemo poput ovaca koje slušaju glas pastira i slijede ga, jel? Amen. I evo, znači, bit ću cijelu zimu, ako koji neko ima želju na srcu da dođe posjetit, kuća je velika, može doći kogod želi,
i svakome su vrata otvorena. Sam sam do daljnjega, ali evo, znam da nisam sam unutra, znam da je Bog sa mnom i da sam u njegovoj volji i hvala na svakoj molitvi. Jer kaže riječ Božja da će doći vrijeme kad će i sijač i žeteljac se skupa jednako radovat. I doći taj dan. Slava Bogu. Hvala vam na vremenu i hvala na svemu. Amen. Molimo za taj dan, jel da, kako je brat rekao. Hajde da sada kao zajednica Gospodnjeg naroda ustanemo i upravo se pomolimo za brata Ivana i za to djelo koje je tamo započeto. Doista, na nama je da sijemo, na nama je da zalijevamo, a Gospodin je taj koji daje. Gospodine, zahvaljujemo ti za ovu priču. Hvala ti da i unatoč zatvorenih vrata u zatvoru, otvorena su vrata tebi, jer tebi nema prepreke da dopreš do ljudskoga srca. Hvala ti za Ivana, kojega si toliko volio da si, evo, i kroz zatvor djelovao i djeluješ tamo i zahvaljujemo ti zato što za tebe nema prepreke. I hvala ti za tvoga slugu Ivana, sada mi ga blagoslivljamo u tvome imenu i molimo te da ga upotrebiš na prekrasan način u budućnosti. Mi ne znamo sve detalje tvoga plana, vjerujem ni on, ali te molimo da ga vodiš dan za danom, korak po korak u vjeri da ti bude poslušan, predan i da proslavi ime tvoje. Molimo te za ono posijano sjeme tamo u tom kraju u Đurićima, za susjede, molimo te za Gunju, za sva ta mjesta okolna koja su stradala, za taj očaj i muku koju su prošli i mnogi prolaze, daj da svjetlo nade, da ti sam zasvjetliš i da te mogu prepoznati kao istinsku nadu i rješenje, ne samo za ovaj život, nego za vječnost. Blagoslivljamo sve one koji se trude i Gospode, molimo te da doista se ime tvoje proslavi sada i nadalje. U ime Kristovo. Amen. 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 I ja ako mogu još reći, neka Bog vrati deseterostruko na svakom blagoslovu, svakoj molitvi. Amen. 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 Izvolite sada, zauzmite vaša mjesta. Želio bih postaviti jedno pitanje. Koliko od vas voli svoj grad, istinski voli svoj grad? Možete podići ruke koji istinski volite. Nešto je malo ruku, ponovit ću još jedan put. Ako ne volite, u redu, nema manipulacije, neću vas forsirati da dignete ruku ako tako ne mislite. Koliko, dakle, od vas istinski volite grad u kojem živite? Ok, Bogu hvala. U petak najava. U petak imamo molitvu, svecrkvenu post i molitvu za grad Osijek. Pa evo, volio bih da ta ljubav podignute ruke bude i ljubav posta i molitve, da zajedno u petak na večer zagovaramo Gospoda za grad Osijek, da molimo zajedno i da očekujemo prodor Božje svjetlosti u naš grad. Svi smo mi do sada, vjerujem, iskusili otvorena vrata i zatvorena vrata, zar ne, u svom životu. Evo, sad smo ispomenuli jedna zatvorena vrata kroz koji su neki morali biti tamo zato što je tako po zakonu i ispravno, ali Bogu hvala da Bog trči njegova riječ i preko tih zatvorenih vrata. Dakle, na različitim područjima s vremena na vrijeme iskusili smo zatvorena vrata i otvorena vrata. U osobnom životu vjerojatno neki od vas starijih ćete se sjetiti kad ste bili mlađi ili mladi, možda neki sad upravo proživljavaju to, zaljubiš se, misliš što je to, razmišljaš možda već o sasvim konkretnim koracima i odjedanput se nešto dogodi i zatvore se vrata. I onda nakon nekog vremena otvore se neka druga vrata na koja možda tada nisi računao. U obitelji imamo otvorenih i zatvorenih vrata, zar ne? Tražiš možda stambeno pitanje, neriješeno, trebaš kupiti stan, kuću, riješiti nešto i vidiš nešto ti se svidi i dođe neko ispred tebe, plati kaparu i
ono što si mislio da je baš rješenje, da je Božja volja za tebe, ti ostade bez toga. Ali onda, u neko drugo vrijeme, Bog otvara neka druga vrata i vrlo često se događa da u retrospektivi moramo priznati i prepoznati da su ta otvorena vrata puno bolja od onih zatvorenih na koje smo mi mislili ući. U crkvi je to isto tako. Evo, ovaj slučaj sa zatvorom, vi znate da do negdje 88. nismo, ili 89. nismo imali priliku kao crkva ići u zatvore i donijeti radosnu vijest. Ali onda su se vrata otvorila. I 89. neki od vas starijih ćete se sjetiti, imali smo službu i neka naša braća su redovito išla u Osijek i u neka druga mjesta u zatvor. Otvorena vrata. I onda smo ih iskoristili za evanđelje. Ali onda je došao nesretni rat i onda su se opet ta vrata zatvorila. I onda smo pokušavali ih opet otvoriti na više načina i redovnim putem nije išlo. Ja sam bio čak u Torontu, vjerojatno Niva ne zna, kao predstavnik, ne znam, neko je odustao, pa sam išao kao zamjena na svjetsku konferenciju rada u zatvorima. I ono što sam čuo, prenosio sam vjerojatno prije 5-6-7 godina, kada je to već bilo, Bog radi nevjerojatne stvari po svijetu i tamo, u zatvorima. I evo, hvala Bogu, imamo jednu istinsku priču iz gline i nekih drugih zatvora. I Bog je, da samo nastavim to govoriti, Bog je onda na jedan drugačiji način otvorio vrata, pa smo išli u Požegu. Sam sam osobno imao priliku propovjedati prije par godina pred 100-tinjak žena, zatvorenica, tamo u Požegi. I evo, sestra Marija i neki drugi idu tamo gotovo, mislim da ovih dana isto idu odnijeti božićne poklone. I evo, priča je autentična i ovo što čujemo i čuli smo već od nekih i ranije. Otvorena vrata, zatvorena vrata. I mogli bi tako nabrajati razne sfere, jel da, i posla, sferu posla, konačno najavljuje se, i to već vidimo da više nema onoga da gdje si se zaposlio da budeš do penzije, nego kažu za ovu mladu generaciju da će svakih 5-7 godina se vjerojatno sa dinamikom mijenjati poslovi, zaposlenja, vrlo često i struke i tako dalje. I ponekad uopće ne znam objasniti zašto je tome tako. Zašto se neka vrata zatvaraju i zašto se neka vrata otvaraju. Ali znamo i kada ne razumijemo i kada ne možemo smislen odgovor dati sebi, možda ni drugima, znamo da trebamo hoditi u vjeri. Zar ne? Pravednik će živjeti po vjeri, kaže Božja riječ. Trebamo hoditi s Kristom, blisko i prisno, jednostavno mu vjerovati, moliti, da kako, kucati na njegova vrata, jer stoji da onaj ko kuca, da mu se otvara, koji traži, nalazi, koji moli, taj prima. Tako nas je Gospodin poučio, zar ne? Ali mi smo povremeno frustrirani kad naiđemo na zatvorena vrata zato što mislimo da to mora biti po našem. I vjerojatno smo još frustriraniji kada molimo, kad se savjetujemo, kad proučavamo riječ, kada se konzultiramo i učinimo praktično sve ono što stoji do nas, ali vrata su još uvijek zatvorena. I svakako nije pitanje da smo sagriješili. Nekad možda može biti neki slučaj gdje stoji donak, gdje smo sami krivi za neku krivu pogrešnu odluku, pa onda kusamo, jel da, tu kašu kasnije. Ali najčešće ne radi se o tome da smo pogriješili. Radi se o tome da ne možemo do kraja shvatiti putove Gospodnje i da jednostavno Gospod zna bolje nego što mi znamo. I ako bi htjeli neke stvari sami promijeniti, vidimo da jednostavno to ne ide i da to ne može. Ja bih želio pročitati nekoliko redaka iz Otkrivenja. Neki dan smo slušali o crkvi u Smirni. Ja neću govoriti o misionarskoj crkvi u Filadelfiji, iako ono što se upućuje tamo je aplikativno za ovo što želim reći, pa ćemo samo jedan ili dva redka pročitati. Sedmi redak, treće poglavlje, Otkrivenja. Anđelu crkve u Filadelfiji napiši: ovo govori sveti, istiniti, onaj koji ima Davidov ključ, onaj koji otvori i nitko ne zatvori, onaj koji zatvori i nitko ne otvori.
poznam tvoja djela. Gle, otvorio sam pred tobom vrata koje nitko ne može zatvoriti. Jer si unatoč svojoj maloj snazi sačuvao moju riječ i nisi se odrekao moga imena. Kolika je utjeha kada znamo tko je gazda? Ko ima istinsku vlast? Nekad se čini da političari imaju vlast, da zakonodavci imaju vlast, da okolnosti nabijaju tempo i određuju što će nam se dogoditi, da neka imaginarna sudbina je u pitanju, ali mi kršćani u stvari uvijek iznova se trebamo podsjetiti evo na ove riječi upućene maloj crkvi u Filadelfiji, crkvi koja je u stvari od svih ovih drugih sedam najduže i opstala, crkva bratske ljubavi. Tamo gdje, bila je tvrđava u pitanju, gdje Isus kaže da je on taj koji je sveti i koji je istiniti. Pa ako želimo nekome vjerovati, ako želimo negdje postaviti naše pouzdanje, onda je to najbolje na ovoj adresi. Kod onoga koji je svet i onoga koji je istinit i uz to onoga koji ima baš svu vlast. I zato kad on otvori vrata, onda nitko ne može zatvoriti. Kad on zatvori vrata, onda makar ne shvatili, ne razumjeli i možda teško prihvaćali, još uvijek znajmo, Bog ne griješi. Prihvatimo onda ono što Bog čini. Svakako ovo dolazi iz Izaije 22:22, ta slika, pa to si možete kod kuće malo pogledati. Ali vi znajete, onaj tko ima ključeve od sefa, taj može otvoriti sef, jel da? Ako imate ključeve od kuće, što to znači? Ako ih niste ukrali slučajno, Bože sačuvaj. Da imate prolaz kroz vrata, da možete otvoriti, da imate autoritet ući u svoj stan, svoju kuću, svoje prebivalište. Isus je taj koji ima vlast u našem životu, koji ima vrata mogućnosti otvoriti ih, zatvoriti ih i na kraju ne mora ni objasniti i ponekad to radi zašto su otvorena ili zašto su zatvorena. A on najčešće čini upravo tako da jedna vrata zatvori da bi neka druga otvorio. Vi znate kako započinje u otkrivenju objašnjenje i kako u otkrivenju stoji za Isusa. Evo dolazi u pratnji oblaka, vidjet će ga svako oko i oni koji su ga proboli. Zbog njega će proplakati svi narodi na zemlji, da, amen. I onda kaže, da, ja sam Alfa i Omega, veli gospodin Bog koji jes, koji bijaše i koji će doći svemogući. I nastavlja onda Ivan opisivati to što je doživio i kaže, ja, Ivan, brat vaš i sudionik nevolje kraljevstva i ustrajnosti u Isusu, bijah zbog riječi Božje i zbog Isusova svjedočanstva na otoku zvanom Patmos. U dan gospodnji padoh u zanos, čuh kako se iza mene ori jak glas poput trube. Što vidiš, napiši u knjigu i pošalji sedmorim crkvama. Okrenuh se da vidim glas što mi govori i kako se okrenuh, opazih sedam zlatnih svjećnjaka, a među svjećnjacima nekoga slična sinu čovječemu, obučena u dugu haljinu i opasana zlatnim pasom po prsima. Njegova glava s kosom bijaše bijela, poput bijele vune, poput snijega, njegove su oči bile kao ognjeni plamen, njegove su noge sličile mjedi kad se užari u peći. Njegov glas kao šum velikih voda. U svojoj desnici držao sedam zvijezda, iz njegovih je usta izlazio oštri dvosjekli mač, a njegovo lice bilo kao sunce kad sja u svojoj sili. Kad ga opazih, padoh kao mrtav k njegovim nogama, a on stavi na me svoju desnicu i reče mi, nemoj se bojati. Ja sam prvi i posljednji, onaj koji živi, bio sam mrtav, ali evo živim u vijeke vjekova, imam ključeve. Ključeve smrti i podzemlja. Sad napiši što si vidio. Sadašnje stanje i ono što će se poslije toga dogoditi. Bog je po Isusu Kristu odlučio da ima ključeve. Pjevali smo, mislim, u ovoj novoj pjesmi, ja se ne sjećam da smo je pjevali druga, treća, koja je bila po redu, da on ima ključ života. Isus ima ključ spasenja, on je put, on je istina i on je život. Primijetite, ovdje smo čitali da on ima ključ smrti i podzemlja.
On ima ključ za sve. Brate i sestro, za svaku tvoju potrebu, za svaku tvoju nedoumicu, Bog ima ključ. I On može tim ključem otvoriti vrata mogućnosti ili ih iz nekog razloga zatvoriti. Problem je kod nas u našoj tjelesnosti da nekad dinamitom tjelesnosti silom želimo probiti vrata koja Bog možda zatvara. Nekad se mi koristimo i drugim nekim tjelesnim kategorijama, jel da, ucjenama, prijetnjama, strahovima, panikom i tako dalje. Da kako obično požalimo poslije zbog toga, zbog takve tjelesnosti. Gospod nas poziva da s mirom molimo dok kucamo na njegova vrata i da s mudrošću sa neba, onoj o kojoj Jakov govori, možemo prepoznati kada Bog zatvara i kada Bog otvara vrata. U Djelima 16 nalazimo onu priču od Antiohije do Troade, naime radi se o tome, piše da poslije toga stigoše Pavao i Sila u Derbu i potom odoše u Listru. To je u stvari jedna zorna ilustracija kako Božji sluge trebaju djelovati, kako funkcionirati kad se suoče sa zatvorenim vratima. Pavao i Sila su nam dovoljno poznati, ne moramo o njima puno ponavljati, iako ih primjećujem Pavla, spominjemo svako malo, pa kad je nezaobilazan sluga Božji i kad nam je Gospod ga stavio ovdje da piše mnoge poslanice. Dakle, nije uopće sporno da su Pavao i Sila od Boga poslani, usmjereni da donesu radosnu vijest Isusa Krista, da su ljudi koji imaju veliko srce. I očito po onome što vidimo da je zapisano da imaju apsolutno čiste motive. Ne idu tamo da dobiju na ovo putovanje misijsko, da dobiju veću plaću, ne dolaze tamo radi slave da se piše neka knjiga o njima, jel da, ili da se oni s nečim puno hvale. Jednostavno, skrušeno, ponizno žele navijestiti radosnu vijest Isusa Krista ljudima koji do tada nisu imali priliku čuti za Isusa, Spasitelja i Gospodina. Dakle, nema sebičnih motiva. I čitamo onda da im se pridružuje još jedan brat kasnije. Tu bijaše neki učenik imenom Timotej, sin pokrštene židovke, a oca Grka. Uživao je dobar glas među braćom u Listri i Ikoniju. Pavao ga odluči povesti sa sobom, te ga obreza zbog židova koji su se tu nalazili u onim mjestima. Svi su znali da mu je otac Grk. I onda čitamo dalje, dok su prolazili kroz spomenute gradove, nalagali su im da vrše odredbe što su i donijeli apostoli i starješine u Jeruzalemu. A crkve se utvrđivahu u vjeri i svaki dan bivahu brojnije. I onda idu dalje po Maloj Aziji, to je današnja Turska, i pogledajte što je ovdje dalje zapisano. Tako prođoše Frigiju i Galaciju, pošto im Duh Sveti zabrani propovjedati riječ u Aziji. Kada dođeše na granicu Mizije, htjedoše u Bitiniju, ali im ne dopusti Isusov duh. I samo prođoše kroz Miziju i siđoše u Troadu. Primjećujete što stoji u izvješću? Veliki uspjeh. Ljudi se obraćaju Bogu, nastaju crkve tamo gdje ih nije nikada bilo. I onda odjedanput, bez posebnog objašnjenja, Gospod po Duhu Svetom zatvara vrata. I pazite, to su velike pokrajine. Kad vidite onu kartu, nisam pripremio danas, razmišljao sam o tome da malo ilustriram, ali pogledajte to u svojim Biblijama, onim, jel da, gdje imate kartu. To su velika područja, to su veliki gradovi, puno griješnika. A Duh Sveti vodi nekako drugačije nego što bismo mi uvijek očekivali. I onda čitamo da dolaze u Troadu, to je na kraj Turske. I Pavao ima viđenje. Tu je Pavao noću, 9. redak, imao viđenje. Neki Makedonac stade predanj i ovako ga zamoli. Prijeđi u Makedoniju da nam pomogneš.
Odmah poslije tog viđenja nastoja smo otputovati u Makedoniju, zaključujući da nas je Bog pozvao da im donesemo radosnu vijest. I znate, kad čitamo ovo izvješće, nemamo do kraja jasnu orijentaciju. Čini se isprva da je to odmah bilo instant, odmah Pavo dobiva viziju, ali ne stoji tako. Moguće da je on bio par tjedana tamo, ili je par dana, ne znam. Vjerojatno da su se pitali oni Sila, gospode, zašto sad idemo na misijsko putovanje, ne smijemo propovjedati. Jer ne brani neki policajac, ne brani neki poganin, brani Duh Sveti. I nema nikakvog posebnog objašnjenja, nema posebnog razloga, ali oni su poslušni Duhu Svetome. A kada smo poslušni Duhu Svetome, onda smo poslušni Božjem planu, a kad smo poslušni Božjem planu, onda Bog i kad zatvori vrata na jednom mjestu, onda ih planira otvoriti na drugom mjestu. Ja ne znam da li su oni bili zbunjeni, da li su bili obeshrabreni, nadam se da nisu, jer su se pouzdavali u Boga. Mi nekad jesmo zbunjeni, obeshrabreni, možda i ljuti, ali ne trebamo biti. Ponekad u ostalom mi sami prolazimo takve lekcije, zar ne? Svakako učinimo ono što trebamo, ali naiđemo nekad na ono što ne razumijemo. I možda u tom trenutku, na tom području ti Gospod želi dati jednu novu viziju. Možda ti želi progovoriti, možda ne ovako dramatično kao što je progovorio Pavle, možda na neki drugi način. Primjećujete da je ovdje vrlo strateški bio zanimljiv zaokret, zato što Bog šalje u Europu. I da nisu se odazvali na taj poziv Makedonca, iako su geografske granice bile bitno drugačije u to vrijeme, i znate da postoji spor oko toga, ali svakako oni se odazivlju i Gospod ih zove na drugi kontinent, i ne samo na drugi kontinent, poslije toga čitamo da Evanđelje dolazi drugom narodu, drugoj kulturi, drugom jeziku i onda niču crkve u Solunu, u Filipima, kasnije u Korintu. Da nije bilo tamo zatvorenih vrata, vjerojatno ne bi bilo ni ovih otvorenih vrata. Bog je u svojoj premudrosti jednostavno tako posložio, jer je on uvijek na djelu. Zatvorena vrata ili otvorena vrata. To Bog čini vrlo često, povremeno bez upozorenja, bez dozvole, bez objašnjenja. Pogledajte kako to izgleda onda u Filipima. Čitamo riječi poslije ovoga. Zaplovivši iz Troade, krenu smo pravo u Samotraku, a sutradan u Neapol, a odande u Filipe, rimsku koloniju i prvi grad onoga dijela Makedonije. U tom se gradu zadrža smo neko vrijeme. Kada dođe subota, iziđo smo izvan gradskih vrata k rijeci gdje smo držali da se nalazi bogomolja. Tu sjedo smo, te poče smo govoriti skupljenim ženama. Među njima slušala nas neka žena imenom Lidija, prodavačica grimizne odjeće iz grada Tijatire. Ona je poznavala pravoga Boga, a Gospodin joj otvori srce tako da se prikloni Pavlovim riječima. Kad bi krštena ona i dom njezin, zamoli nas ovako. Ako ste dakle stekli uvjerenje da sam prava vjernica Gospodnja, dođite u moju kuću i tu stanujte i prisili nas na to. Evo početka Božjeg djela na našem evropskom kontinentu. Nekoliko u zaključku važnih načela koja bi nam trebala biti vodilja za naša otvorena i zatvorena vrata. Prvo je svakako da je Bog suveren i da On ima vlast i da znamo ko ima ključeve u svojoj ruci. On je taj koji brine. Naš je samo posao da hodimo u njegovoj volji, da budemo poslušni, da se podredimo njegovu glasu, njegovu planu. A njegova je briga onda posao konačnog ishoda. Tu se ne moramo zamarati, ne moramo se tjeskobno brinuti. Isus to kaže i ponavlja, da ne moramo tjeskobno brinuti. Drugo je da zatvorena vrata ili zatvaranje jednih vratiju znači otvaranje drugih, možda u neko drugo vrijeme, što je dio Božjeg plana ili možda bolje za tebe. Ne kažem lakše. I svakako tu stoji onda ono što često moramo spomenuti, a ne volimo. Ja ne volim i vi sigurno ne volite
vrijeme čekanja. Jel da to ne volimo? Ajmo biti iskreni. Ne volimo vrijeme čekanja, ali u to vrijeme čekanja Bog nešto čini, Bog je na djelu i On ostvaruje nešto što nam možda nije poznato, jer njegov plan je da budemo slični liku Kristovom. I Bog je spreman koristiti različite načine. Svakako, mi promjene ne volimo, jer onda moramo mijenjati rutinu, vrlo često onda pokazati ili prevrtiti prioritete i tako dalje. Ali to nije uvijek ugodno. I konačno, kad prođemo kroz otvorena vrata, tek onda shvatimo neophodnost onih zatvorenih ili zatvaranja prethodnih. Ali hvala Bogu, Bog sve zna, On sve vidi i On mari za nas i On je kadar otvoriti nove perspektive. Vi znate da je depresija toliko raširena među ljudima i kad su ljudi depresivni, nema svjetla, sve je crno, sve je nemoguće, ništa nije moguće. Zato je valjda ona knjiga koju smo nedavno izdali, Svjetlo na kraju tunela, vjerojatno pravi naslov za tu knjigu, jel da, i za tu temu. Ali sa Gospodinom uvijek ima svjetla. Nema sa Gospodom bezizlazne situacije. Ni na kojem planu, ni na kojem području. Jer On je alfa i omega. I zato kad dođemo do zatvorenih vrata sljedeći put, nemojmo tražiti koga kriviti ili odupirati se, nego prihvatiti promjene ako su od Gospoda. Dođeš i možda su neki upravo sada u svojoj mizi ili bitini i onda se iznenadiš jer su se vrata zatvorila, ali znaj, Gospod ima plan otvoriti onda neka druga. Konačno, dobro je biti u svojoj troadi. Doći do troade gdje Gospod daje novu viziju, gdje daje ohrabrenje, gdje će On usmjeriti, reći što želi i kako želi za naš život. I dobro je imati mir, taj šalom koji ovaj svijet ne poznaje, iako mi prolazimo iste, nekad i veće kušnje i teškoće nego li što prolaze ljudi u svijetu, jer idemo protiv struje, ali usred svega toga, usred ne baš sretnih uvijek okolnosti, još uvijek znamo da nas ne vode okolnosti, nego moćna Božja ruka. I kada tražimo jaje, nećemo dobiti štipavca. Kada tražimo da nas Gospodin usmjeri, onda budimo oprezni, da stvarno dobro prepoznamo, čujemo, shvatimo taj Božji glas i ne da budemo onda obeshrabreni, ljuti ili uplašeni, misleći da smo profulali jer nije sve po našem, nego da se uvijek vraćamo natrag na ono što Gospodin želi, što je i zapisano na kraju krajeva u njegovoj svetoj riječi. Možda je nekad i teško, kada se čini da se neće neka naša nada ili neki san ostvariti, ali znate da nekad san mora i umrijeti da bi se na kraju ostvario. Ali s Bogom uvijek imamo šansu, s Bogom smo uvijek u prednosti, s Bogom smo uvijek na najboljem terenu, na najsigurnijem teritoriju, čak i unatoč mnogih rizika i neodgovorenih pitanja. Bog uvijek ima načina, On uvijek ima mogućnosti, ako Mu doista vjerujemo. Možemo li onda reći i za nadalje, za naše korake u životu, Gospodine, budi volja Tvoja. Hajde da zaključimo molitvi. Brat Gorane, dođi, povedi nas u molitvi. Oče nebeski, hvalimo Te i slavimo za Tvoju divnu riječ. Hvala Ti što je ona izašla iz Tvojih ustiju i što je ona dana, Gospodine, da donese roda i ploda u našim životima. I hvala Ti što znamo da Tvoja riječ se nikada ne vraća prazna. Hvala Ti, Gospodine, što Tvoja riječ je u Tvom narodu i što ćemo, Gospodine, kroz Tvoju riječ živjeti. Hvala Ti što je Tvoja riječ život. I molim Te da ovu poruku koju smo čuli, da ju doista upotrijebimo i da doista, Gospodine, nam bude podsjetnik kroz dane koji su pred nama. I sada nas otpusti u miru Tvome, Gospodine.
Neka ti je vječno hvala i slava. Sve to molimo u imenu Oca, Sina, po Duhu Svetome. Amen. S ovim je naše bogoslužje završeno. Možemo ići u njegovom miru i blagoslovu.